Mnogi govore da je treća Fatimska tajna sadržavala mnogo više od onoga kako je Vatikan objavio 2000. godine. Navodno postoji dio koji nije objavljen. Danas otkrivamo što je svećenik Malachi Martin otkrio o sadržaju treće Fatimske tajne koju je pročitao 1960. Otac Malachi Martin bio irski Isusovac. On je rođen 1920. a umro je 1999. godine. On se posvetio proučavanju starih dokumenata iz biblijskih vremena. Učenjak iz svjetske klase koji je stekao čak 3 doktorata. A s 30 godina postao je profesor na Papinskom biblijskom institutu. Bio je egzorcist. Postao je pomoćnik kardinala i aktivni sudionik drugog Vatikanskog koncila. Imao je brojne muslimanske i židovske kontakte. Navodno su ga pripremali da uđe u vladajuću elitu crkve zbog njegove poznate briljantnosti. Ali otac Martin razočarao se u vodstvo crkve, a posebno Isusovački red. 1964. gotovo pri kraju koncila zatražio odrešenje od zavjeta i samostalan život. Rekao je da ga najviše žalosti što su mnogi iz posvećenih redova više zainteresirani za moć nego za spasenje duša. Tako se on 1965. preselio u New York. Tamo je radio kao taksista. Ali ubrzo se profilirao kao pisac. Napisao je 17 knjiga u izmišljenim pričama, ali kasnije je otkrio da se 90% uistinu i dogodilo, iako ih je maskirao. Djelovao je kao privatni tajnik kardinala u vrijeme Drugog Vatikanskog sabora. A tijekom tog vremena pročitao je treću Fatimsku tajnu. U mnogim kasnim prilikama govorio o trećoj tajni. Bio je pod zakletvom da neće eksplicitno odati njezin sadržaj, ali je vješto zaobišao. U svom posljednjem intervju uživo krajem 1990. u emisiji Art Bell pred milijunima slušatelja Malachi je rekao da postoji nešto strašno u vezi s trećom tajnom. Priznao je da će biti svjetski rat, te velika katastrofa u kojoj će mnogi izgubiti živote. Dao jasno do znanja da će Bog morati konačno intervenirati s 3 dana tame. Da je to bilo izvan svega zamislivog. 1997. otkrio mogućnost da bi smo mogli imati papu otpadnika, te da bi se u tom slučaju bili upleteni u nešto strašno. Bilo bi to nešto poput noćne more koja bi testirala vjeru naroda. Sjetimo se da je Gospa u kazanjima u Saletu govorila kako će Rim izgubiti vjeru. Kako izvještava Malachi Martin, treća tajna pokriva 3 teme. Fizičku kaznu za nacije, uključujući katastrofe koje će biti uzrokovane ljudskim djelovanjima ili prirodne, na kopnu, vodi, atmosferi, potom duhovna kazna koja će biti mučnija i mnogo strašnija, osobito za rimokatolike, od fizičkih poteškoća, koja bi se sastojala od nestanka vjere, razdoblja raširene nevjere u mnogim zemljama. Treća, da je Rusija regulator Fatimskog kalendara. Uloga Rusije je vrlo važna jer će u Rusiji početi lijek za svjetske bolesti. I zato je Djevica Marija aktivno govorila o Rusiji u Fatimi. Martin je 1990. otkrio da ono što je rečeno u trećoj Fatimskoj tajni se već ispunjava, te da je crkva usred otpadništva. Zato je Krist izabrao svoju majku koja će doći konačno spasiti crkvu. Na kraju je rekao da se ovaj strašni proces može izbjeći, se ne mora dogoditi ako su slišao 2 molbe Djevice Marije. Jedan je da onaj tko želi biti papa objavi cijeli tekst treće tajne da ga svi mogu pročitati i znaju. A drugo je da tada papa sa svim svojim biskupama koji djeluju kolegijalno izričito posveti Rusiju bezrešnom srcu Marijinu.